Dobro večer, poštovani gledalci. U Banjoj Luci oko 17 sati desilo se dvostruko ubistvo, trebali bismo i reći i upozorenje za snimke koji slijede. Prema prvim informacijama kod vatrogasnog doma u Banjoj Luci, muška osoba, koristeći vatreno oružje, ubila je žensku osobu. Pretpostavlja se da je riječ o supružnicima. Muškarac je zatim pod zasad nejasnim okolnostima, muškarca je zasad pod zasad nejasnim okolnostima ubio policajac. Uviđaj je bio u toku, a slučaj istražuje i unutrašnja kontrola MUP-a Republike Srpske. Sud Bosne i Hercegovine proglasio krivim Momira Savića za zločine protiv čovječnosti na području općina Višegrad i Rudo i osudio ga na 18 godina zatvora. Momir Savić nije se pojavio na izricanju presude, a jutros u 5 sati krenuo je prema Sarajevu. Tako je glasilo obavještenje iz policijske stanice Višegrad. Do 10:30 sati vijeće je čekalo da se Savić pojavi. Imali smo jedno obavještenje od strane branitelja da je optuženi imao problema prometne naravi, odnosno da je došlo do kvara na vozilu na području oko Rogatice. Malo je 18 godina koji je zločin počinio i da nije došao na lice pravde. Baš kad mu je presuda da se pokvari auto. Koje je auto? Nagrada za genocid i ratni zločin počinjen 1992. u Višegradu. Momir Savić je bio četnički vojvoda. Ubio je sve Bošnjake, mjesne zajednice Drinsko, svoje komšije. Osuđen je danas za 10 Bošnjaka. Hasibin muž je ubijen i svjedočila je o zločinu. Dok god on ne dođe u pritvor, mi smo postrali. Izvršio je silovanja nad ženom samo što je bila udata u mješovitom braku za Bošnjakom. Više mjeseci je bila zatočena. Vršio silovanje, seksualno zlostavljanje, premlaćivanje koja ima teške posljedice i traume. Od aprila do septembra 1992. godine progonio je, ubijao, zatvarao i činio druga nečovječna djela usmjerena protiv bošnjačkog civilnog stanovništva na području općina Višegrad i Rudo. Zbog ovakvih nedjela žene žrtve rata traže da se Savić odmah liši slobode i ostane u pritvoru do izricanja pravomoćne presude, a on se nije pojavio. Pitanje je hoće li uopće. U Okružnom sudu u Banjoj Luci danas su izrečene kazne od po 10 godina zatvora Dušanu Gagiću i Mladinu Popoviću iz Prijedora zbog ratnog zločina nad civilnim stanovništvom. U obrazloženju presude se navodi da su Gagić i Popović posljednjih dana marta 1994. godine brutalno ubili Raziju i Rejhana Sikirića u njihovoj porodičnoj kući u Prijedoru. Za učešće u ovom teškom zločinu osumnjičeni su i Aleksandar Knjeginjić iz Prijedora koji je još u bjekstvu i Đoko Došen koji je u međuvremenu preminuo. Predsjednica Suda Bosne i Hercegovine za Justice Report dala je kritički osvrt na dosadašnji napredak u provedbi strategije za procesuiranje ratnih zločina u Bosni i Hercegovini, izražavajući bojazan da je ona postala samo dokument deklarativne prirode. Dosadašnja implementacija državne strategije za rad na predmetima ratnih zločina može se ocijeniti kao vrlo slaba. Situacija je više manje ostala nepromijenjena od 29.12.2008. godine kada je Vijeće ministara Bosne i Hercegovine usvojilo strategiju, bez obzira na sve mjere koje su u njoj predviđene i kratke rokove propisane za njihovo ostvarenje. Uopćeno govoreći, osnovni problem u implementaciji ove kao i brojnih drugih strategija koje su usvojene u Bosni i Hercegovini u raznim oblastima jeste što se ne predviđaju gotovo nikakvi mehanizmi obavezujućeg karaktera koji bi osigurali primjenu tih strategija. Tako se i ova strategija zasniva na dobroj volji različitih aktera koji se u njoj spominju da zajedničkim naporima naprave veoma velike pomake. U nadzorno tijelo imenovano je 9 članova, trebalo su imati mjesečne sastanke, a do sada je trebalo podnijeti 2 kvartalna izvještaja Vijeću ministara o provođenju strategije. Prema mojim informacijama koje nisu pouzdano provjerene, niti jedan izvještaj do sad nije podnesen, kazala predsjednica suda. Tužilaštvo za ratne zločine Srbije saopćilo je da se u slučaju Dobrovoljačka prvi put susrelo sa objašnjenjem da se Interpolove potjernice mogu raspisivati ako za to postoji saglasnost zemlje čiji je državljanin osoba koja se traži. Posjećamo, generalni sekretarijat Interpola u Lionu stopirao je crvene potjernice protiv grupe državljana BiH u slučaju Dobrovoljačka u Sarajevu koja je raspisala Beogradska kancelarija Interpola. Ni stopiranje Interpolovih potjernica nije pomoglo Tariku Sadoviću da ostane na mjestu državnog ministra sigurnosti. Danas je zvanično stranka Demokratske akcije zatražila od njega da podnese ostavku. Predsjednik SDA Sulejman Tihić izjavio je da Sadović ima rok od 7 dana da podnese ostavku i da je ova odluka donesena zbog određenih prigovora na Sadovićevu saradnju sa nekim institucijama Bosne i Hercegovine i međunarodne zajednice. Zbog čega se Tarik Sadović treba smijeniti? Pitanje koje su novinari postavljali prvom čovjeku stranke, članovima predsjedništva, a i zanimljivim gostima sjednice.
Odgovori, a izgled lica sam po sebi je govorio kakva je atmosfera na sjednici bila. O tom pitanju je bilo riječi. Hoćete li ga smijeniti? Dakle, ja znam šta će predsjedništvo, kako će odluku donijeti, ali vodi se rasprava demokratska, otvorena i poštena. Najviše je bilo diskusija u pravcu da ponudi ostavku Sadović, da predsjedništvo se o to ne izjašnjava. Mislite li da? Pa mislim da bi moglo tako ići u tom pravcu. Razgovaralo se, to jest jedni su željeli što prije da ode, dok su drugi pokušavali da mu produže ministarski život. Ja smatram da bi najbolje bilo u ovoj situaciji da on ponudi ostavku. I dok je Osmanović mislio da je bolje da podnese ostavku nego da ga smjenjuju, gost sjednice predsjedništva SDA nije mislio tako. Pa ne znam, vidjet ćemo. Ja lično nisam za to da smjenjujemo gospodina Sadovića, ne vidim jake razloge za takvu stvar i dok mi se ne bi naveli, ja ne bi digao ruku za to da se gospodin Sadović smijeni. Možda on može olakšati nama svima stvar da ići ostavku, ali to je njegova odluka. A otkud Izetbegović na sjednici? Teme su koje se odnose i na rad kluba poslanika i kako se zvaše i na neke smjene eventualne u vijeću ministara koje trebaju proći kroz klub poslanika, tako da sam došao. Pošto nam niko sa funkcijom nije želio reći razlog zbog čega se konkretno Sadović želi smijeniti, Izetbegović je ipak progovorio. Pa eto, navodno nedovoljno dobra saradnja sa međunarodnom zajednicom. Na predsjedniku Tihiću odmah se vidjelo da se novinarima nije obradovao. Hoće li Sadović biti smijenjen danas ili ne? Vidite, u prvom redu predsjedništvo stranke ne odlučuje o smjeni, o smjenama odlučuje parlament, znate. Malo je suprotna izjava da Sadovića može smijeniti samo parlament sa zvaničnim stavom SDA kojim od njega traži podnošenje ostavke. Tihić je demantovao navode da se iza ovoga krije direktna naredba OHR-a ili da je ostavka naručena od zamjenika visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Rafeja Grigorjana i ambasadora SAD-a u BiH Charlesa Englisha. Gotovo svi političari i veliki broj drugih javnih ličnosti sinoć su bili na svečanosti u američkoj ambasadi povodom 4. jula, Dana nezavisnosti SAD-a. Za razliku od Bosne i Hercegovine u kojoj samo jedan entitet slavi Dan nezavisnosti, 50 država Sjedinjene Amerike, 4. juli Dan nezavisnosti slavi zajedno već 233 godine. U Bosni i Hercegovini Amerika je prvi put slavila svoj dan prije 15 godina u opkoljenom Sarajevu. Tada smo se još jednom obavezali na poštivanje suvereniteta BiH, čiji je teritorijalni integritet zagarantovan, i obećali smo da ćemo podržati Bosnu i Hercegovinu u kojoj je integracija, a ne podjela, nacionalni cilj. Tada smo se obavezali da nas se ponovno obavezujemo da vas podržimo u nastojanjima da stvorite BiH koja je spremna zauzeti mjesto među zapadnim demokratijama 21. stoljeća i koja je u potpunosti integrisana u evropske i euroatlantske strukture i saveze. Naši političari su saglasni da je krajnji cilj Evropa, ali problem su različita viđenja rješenja problema na tom putu. Za ovih 15 godina, kako kaže ambasador English, postignut je značajan napredak, ali ima još mnogo posla. Hajde da iskoristimo to opredjeljenje i da radimo zajedno svi mi na ostvarenju snova i ciljeva koji su zajednički svim građanima u BiH. Dajte da vas podržimo u vašim nastojanjima da završite reforme koje su neophodne kako bismo Bosnu i Hercegovinu približili članstvu u Europskoj uniji i NATO savezu, jer to je ono čemu težite. Vaši partneri su spremni, SAD, Europska unija i sve njene članice, NATO savez i sve njegove članice, ostali prijatelji Bosne i Hercegovine, svi se mi obavezujemo da kroz partnerski odnos radimo na postizanju ovih ciljeva. Prihvatite ovu pomoć. Ustavne reforme su neophodne. Amerika nam u tome želi pomoći, no problem je što neki tu pomoć ne žele. Problem je razjedinjenost naših lidera koji kroje politiku i život naših građana. Odbijaju razgovarati ili razgovaraju samo pod svojim uvjetima ili kada ih stranci sastave, a i zagrljaji više liče na gušenje.